profesionalno ratno izvještavanje zasigurno nije skupljanje vijesti i informacija koje se objavljuju na platformama za izmjenu audio-video zapisa. Preozbiljno je da bismo na bilo koji način smjeli se pouzdati u video koji je nastao u kućnoj radinosti ili audio koji je nastao u kućnoj radinosti. Međutim, tu se otvara pitanje, koje je možda i najboljnije pitanje 21. stoljeća, kako razlikovati fake od stvarne istine. Na to vam pitanje ne mogu i ne znam odgovoriti, zato jer na njega ne znaju odgovoriti neusporedivo mudriji od mene. Kad me pitate o razlici u izvještavanju, rekla bih da se svakako više pozornosti obraća na zaštitu novinara, ali smo na ovom okruglom stolu imali priliku čuti da je oznaka pres doživljena kao svojevrsna meta. Da, i to se događa. Po istinu treba otići, da li ćemo je dobiti, to je veliko pitanje. Što ćemo za nju morati žrtvovati, možda je bolje da ne znamo. Kad topovi gruvaju, muze šute. I to je jedna stara, prastara krilatica koja vrijedi i danas.